Iz Evanđelja po Mateju U ono vrijeme kad Isus vidje mnoštvo oko sebe, zapovjedi da se prijeđe prijeko i pristup jedan pismo znana te mu reče, učitelju, za tobom ću kamo god ti pošao. Kaže mu Isus, lisice imaju jazbine i ptice nebeske gnijezda, a sin čovječi nema gdje bi glavu naslonio. Drugi mu od učenika reče, gospodine, dopusti mi da prije odem i pokopam svoga oca. Isus mu kaže, hajde za mnom i pusti neka mrtvi pokapaju svoje mrtve.